Che Guevara je najpoznatiji revolucionar 20. stoljeća koji je postao ikona antiimperijalizma, ali i ikona pop kulture. Neki će reći umre dovoljno rano da uđe u legendu. Kako se na njega danas gleda na njegovom rodnom kontinentu, Južnoj Americi, i koliko toga se uopće promijenilo od vremena kada je Che Guevara zdvajao nad socijalnim razlikama Južne Amerike, koja je uvijek oscilirala između ljevičarskih tendencija i vojnih udara? Te je odgovore potražio putopisac Jasen Boko u knjizi Latinskom Amerikom uzvodno za Che Guevarom od Patagonije do Kube. U 4 mjeseca proputovao je 50.000 km i promijenio više od 200 prijevoznih sredstava kako bi krenuo tragom ključnih mjesta legendarnog, ali kontroverznog Chea. Na kontinentu gdje su vojni udari i diktature čestite, uglavnom posljedica intervencija SAD-a i njegovih multinacionalnih kompanija, Che Guevara i dalje predstavlja simbol borbe protiv nejednakosti. To što nije zastario samo govori o tome da je Južna Amerika i danas obilježena američkim imperializmom, izvlačenjem profita te izrabljivanjem starosjedilaca i siromašnih stanovnika. Takvu Južnu Ameriku posjetit ćemo i ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Jasen Boko, dramaturg i producent u splitskom HNK, također i autor puno putopisa, od kojih smo neke već imali prilike upoznati u ovoj emisiji. Konkretno, krenuli ste tragovima Odiseja na Jadranu, pa onda Dioklecijana ste predstavili iz neke druge perspektive, a ovoga puta tema je Che Guevara, čim ste tragom također krenuli, ali prije svega i poslije malo pred drugog uvoda. Dobro večer. Dobro večer. Pa eto, ovaj put sve je već rečeno, ostane samo da se uputimo na taj put, jer Južna Amerika je prilično velika. Rekao bih da bi cijela Hrvatska u njoj bila neki mali šumarak kad bi se uspoređivali. Pa, ta jedna legenda o Che Guevari koja danas živi inspirira filmove, majice, postaje pop proizvod, ali inspiracija također negdje u Južnoj Americi živi i priča jednu stvari priču koja se od njegovog vremena nije ni najmanje promijenila, možda tek u nekim finesama. Pa krenemo za početak od rodne, od zapravo rodne grude Čeove i kakva je percepcija Che Guevare danas u Argentini? Pa mislim da je jako dobra. Argentinci su recimo ljudi za razliku od nas i od puno drugih naroda koji se bune javno na ulici. Ako nečim nisu zadovoljni, ne žale se na Facebooku i na kavi, nego izađu na ulicu. Tako da sam u Buenos Airesu praktično svakodnevno svjedočio prosvjedima zbog nečega i u pravilu su to mladi ljudi i gotovo pa uvijek nose argentinsku zastavu sa Che Guevarom. S njima sam i razgovarao i vidim da im je Che Guevara zaista jedan idol i dan danas, kao bora za društvenu pravdu, naravno, koje uvijek nedostaje u Latinskoj Americi pogotovo. I nije slučaj to samo u Argentini. On je zaista vrlo popularan. Rekao bi da ga barem 80% Latinske Amerike voli i to u pravilu, naravno, oni siromašniji, ovi bogatiji koji izvlače profit i svega toga ga ne vole. Sasvim logično. Ali čak i ta srednja klasa, kako je jedan čovjek iz brojnih razgovora koje ste vodili rekao, doživljaju ga kao pozitivnog idealista, makar se ne slažu sa ukidanjem kapitalističkog sustava, jer očito dovoljno rano umro da se nije pretvorio neku ostarilu političku karikaturu samog sebe, kao James, neka vrsta političkog James Dina. Pa je, taj, da, točno, to je baš tako. Umro je mlad i nije iznevjerio svoje ideale. Ja. Sad koliko se mi s tim idealima slažemo ili ne, ali svjedočimo zapravo kroz cijelu povijest kako ljudi iznevjere svoje ideale, živimo to jako često i mi sami. A on je zaista jedan čovjek koji je dosljedno živio svoj ideal i ostao beskrajno pošten. Da, imao je dijagnozu, pokušaj i dovoljno rano se, da kažemo tako, povukao. Uglavnom, tamo je, vidio sam, u Argentini čekao neki svetac u Panteonu. Uspoređuju ga uvijek na 4 slike, 4 čovjeka su uvijek na slikama. Vita Perón, Maradona, onda Carlos Gardel, tango i on je tu negdje. Che Guevara odmah 4. Da. Čak prije nego Maradona, a pogotovo prije nego Messi. Maradona je eventualno 5. To bi rekao bi da i može biti 4 ili 5. Messi još uvijek nije. Da, zanimljivo je što je zapravo takav jedan ljevičarski revolucionar postao nekako umiješan, to je vrlo nalik kršćanskim ikonama skoro postalo na nekim mjestima. Vidio sam zapravo neki svetac. Ideologija često postane religija. Kad pogledate sve velike ideologije, kako se koriste zapravo religioznim motivima, kako koriste sveta trojstva ili takve neke slične stvari. U ostalom, Che Guevara kad je ubijen, kad je izložen, onda su bakice, te katolici koji su ga išli, katolkinje dobre, koje su ga išle
obilazi taj leš. To izgleda fantastično, kao mantenjina slika Isusa Krista skinutog s križa. Te bakice su sjekle njegove uvojke i čuvali u svojim katoličkim mamajlijama kao svetog čovjeka. Evo, prije što krenemo, koliko ćemo moći posjetiti u ovom razgovoru sve te zemlje, možda da krenemo od samog kraja, od onog najdramatičnijeg trenutka. Kod nas postoji knjiga Bolivijski dnevnik koja pokazuje njegove zadnje dane u Boliviji kada je pokušao odignuti još jednu revoluciju. Kako izgleda to mjesto gdje je on ubijen? Kako se do njega dolazi? Je li na bilo koji način obilježeno kad već svi Južnoamerikanci toliko vole Che Guevaru? Pa, slabo je obilježeno i malo ljudi dolazi do njega jer je to mjesto izolirano danas kao i onda. Dakle, prije 52-3 godine sad već. Bila je 50. obljetnica smrti, je političari su došli i proslavili to, međutim nisu se spustili iz sela La Higuera tih pola sata dolje, niz jednu vododerinu gdje je zapravo Che ranjen pa kasnije doveden u selo i ubijen te noći, odnosno sljedećeg jutra. To je jednako napušteno, jedno selo koje ima jednu školu, on je inače tada držan u školi tu noć, tako ranje, sad je to nova škola, ali je zapravo i dalje na rubu svijeta, jako je teško došlo, ne postoji nikakav lokalni prijevoz službeni, tako da smo morali tražiti nekakvog vozača, nekoga ko će nas odvesti tamo. I dakle, i dalje je jedno mjesto na kraju svijeta kao što je bilo i u to vrijeme. A to je inače ta La Higuera, cijela ta bolivijska akcija je bila jedna prilično nesretna akcija gdje je izdala prvo komunistička partija Bolivije koja je trebala podržavati to jer ga je ona i pozvala. A onda i pitanje kako se Fidel Castro tu ponašao, nije bilo komunikacije i Che je bio svjestan zapravo. Oni su 6 mjeseci zapravo bježali kroz tu džunglu kompletne bolivijske vojske predvođene Cijom. Naravno, Cija je stalno imala, Felix Rodriguez je bio stalno na licu mjesta i znao je Che u što seljaci ide, ali je išao. Seljaci nisu davali podršku za razliku nisu od davali, Kube? Nisu ni smjeli. Da. Tako da, za razliku od Kube pogotovo, tako da je to bila jedna akcija koja je bio, Che je zadnje 3 mjeseca bio potpuno svjestan što se tu događa. Eto, na radost bolivijske vojske, to je apsolutno jedini povijesni uspjeh bolivijske vojske, koja je Bolivija zemlja koja je izgubila apsolutno sve rat. Da, uglavnom ti bolivijski seljaci, kao što reče Boris Zvonik u starom partizanskom filmu, neće seljak grlomu jagode. Pa tako i oni. Krenemo sada malo u tu jednu šetnju koji zapravo neki dijelovi koji smo spomenuli dolaze i na kraju. Dakle, negdje iz Argentine kada se ode na granicu Paragva, Argentine i Brazila, postoji zanimljiv utopijski, rekao bih, ali stvarni eksperiment iz prošlosti kojim, suprotan od onom što se zapravo inače nalazi u Južnoj Americi, a to su izosovačke misije koje su bile u jednoj fazi spas za urođenike, čak primjer nekakvog humanog društva. Hoću reći, ima i toga u Južnoj Americi. Pa kakav je to bio povijesni eksperiment? Šta se razumije? Pa u povijesti Latinske Amerike, pogotovo u kolonijalnom razdoblju, crkva nije odigrala baš sjajnu ulogu. Međutim, te jezuiti, jezuitske misije imaju izuzetno pozitivnu ulogu i to je jedan od rijetkih u povijesti uopće da se nešto tako dogodilo. Naime, početkom 17. stoljeća su jezuiti ušli u taj dio, prvo u Brazil, pa su vrlo brzo izbačeni iz Brazila jer su shvatili kolonijalisti što rade, da bi onda u Paraguaju i Argentini formirali niz od 30 misija gdje je zapravo živjelo do 5 do 6 tisuća ljudi, gvaranija, sve su bili starosjedioci sa jednim ili dva redovnika i oni su zapravo organizirali svojevrsnu utopiju. Čiji je zapravo ideal bio Isus Krist, onako kako je oni to vidjeli na taj način kao jezuiti. Jedan narod koji je ravnopravan i to je tih 150 godina dok su oni egzistirali. Dakle, zašto su izgradili? Od početka 17. do sredine 18. stoljeća izgradili su fantastične crkve, misije, gradove cijele po 5-6 tisuća ljudi. Pri kraju tog, dakle sredinom 18. stoljeća tu je živjelo oko 150 tisuća stanovnika u svih tih 30 misija. Postale su škole, postalo je javno vlasništvo, ništa nije bilo privatno. Ti su ljudi, u to vrijeme u Europi su ljudi radili 14-16 sati. Tamo su radili ljudi samo 4 do 6 sati. Ostatak je vremena bio trošen na umjetnost, na školovanje. To je recimo prvi put u povijesti, dakle govorimo o 17. i 18. stoljeću, prvi put u povijesti da je pismenost bila 100%. A pritom su sve starosjedioci. Upravo dakle, oni koji ćemo vidjeti koji da svi smatraju životinjama, naravno, ovi drugi, crkva i kolonijalisti, i ono što se događa nakon 150 godina, koliko je to otprilike trajalo, su jednostavno ovi
kolonijalisti koji su došli tu i trebalo je roblje. Njima je trebalo roblje. Ovi su 150.000 ljudi držali u nekakvoj ravnopravnosti. Nije postojao novac. Jedna idealna zapravo komuna, savršena, gdje je sve štimalo, visoka pismena, zdravlje. Sve su pokrivali i onda su i naravno crkva ih je prognala od tamo i ovi 150.000 ljudi je palo u ropstvo. Evo, rekao bih da tu negdje na granici Paragva, Argentine i Brazila, zapravo i danas u Brazilu su poznate ubojstva ekoloških aktivista, tu negdje je odrastao Che Guevara, pa ostanimo još malo kod Paragva, jedan primjer opet iz 19. stoljeća, koji je u tim nizu raznih imena koje do nas Evropljana dolaze, pa ne znamo kud ko spada, je zanimljiv jer je bio opet pozitivni eksperiment, mada je u povijest ušao kao pomalo negativan. Kako je recimo ta jedna epizoda iz povijesti Paragvaja izgledala u tom razvoju? Pa to je bio izrazito pozitivan eksperiment, koji naravno ništa ne znam, ja nisam znao dok nisam došao tamo, postao je taj De Francija, izvjesni vladar koji je imao diktatorske sklonosti, da se razumijemo, da ne budemo idealisti, ali je definitivno on je napravio zapravo ono što je prst u oko kapitalizmu, odnosno napravio je neku vrstu protekcionizma. Ono što danas radi Amerika prema Kini, oni smiju, ali mi drugi ne smijemo. On je zaštitio Paragvaj, rekao je ne trebamo strani krediti, mi možemo i Paragvaj je u tih, to je trajalo 50-ta godina, Paragvaj, on pa njegovi nasljednici, u tih 50-ta godina Paragvaj je bio jedna od najrazvijenijih zemalja svijeta. I to je nevjerojatno. Bez gladi, bez siromaštva, sa visokom stopom pismenosti i djeca nisu umirala od gladi. Živjelo se puno bolje nego u Europi. Bili su dovoljni sami sebi. Naravno da je to bio trn u oku tadašnjoj Americi koja je u to vrijeme baš intenzivno radila po Latinskoj Americi, SAD-u mislim. I onda su ga morali eliminirati, onda su to dosta fino organizirali. Dvije velike banke, Rothschildova i još jedna jako ugledna banka, su financirale zapravo u Argentini, Urugvaju i Brazilu paravojske i te vlade njihove su financirali kreditima svojima da oni napadnu Paragvaj. Napali su Paragvaj, branili su se Paragvajci 5 godina. Na kraju je ostalo u Paragvaju vrlo mali broj muškaraca, svega nekoliko desetaka tisuća, zapravo je bio genocid. Svi su pobijeni, a Argentina, Brazil i Urugvaj koji su pobijedili u tom ratu su uništeni tim kreditima gdje su bile nepovoljne kamate i kasnije su i oni spali u siromaštvu i zapravo ostali dužni na neki način. Ali danas kad gledate dokumente o tome, Enciklopedija Britanika recimo će o De Franciji pisati kao o diktatoru koji je svoju zemlju izolirao potpuno i nije bio za suradnju s drugim zemljama, dok će o Stresneru, najvećem paragvajskom diktatoru koji je jedan od zaista najgorih i najdugovječnijih diktatora 20. stoljeća, Enciklopedija Britanika nigdje neće spomenuti diktator riječ kad govori o njemu, zato što je on bio poslušna marioneta kolonijalista, imperialista. Sve to u biti dio neke jedne doktrine koja se zove Monroeva doktrina, koja je iz danas na snazi iz 1829. godine, a to je zapravo ta ideja da Amerika treba konkretno u svom stražnjem dvorištu zapravo dovoditi civilizacijske vrijednosti, čistiti i sve to kako se to već predstavlja. No, dalje na putu ste posjetili i Rosario, rodni grad Che Guevara. Uopće tamo ljudi žive u toj nekoj ideji ili to samo turistička predodžba naša? Pa, ima u Rosariju ima nekoliko spomenika Che Guevaru, dio ljudi ga naravno slavi. On je praktično rođen u Rosariju sasvim slučajno. To je bilo kako je on dolazio iz ugledne katoličke obitelji u kojoj su se mama i tata malo spetljali prije braka, pa su morali pobjeć, pa su pobjegli u Misiones, upravo gdje da bi matematika štimala. Da bi matematika štimala, onda su u Rosariju se došao roditi i recimo i dan danas ako gledate na Wikipediji ili negdje vi ćete vidjeti da je Che Guevara rođen u lipnju. Nije, nego je rođen u svibnju. Zato što su roditelji lažirali, potplatili su čovjeka koji je porodio gospođu i lažirali su datum i rekli da se pomakli su ga za mjesec dana, dakle u 6. mjesec još su rekli da se mali rodio malo ranije, da bi bilo sve u dobrom katoličkom duhu. Nakon toga su se tek vratili u Buenos Aires. Tako da Rosario, se nisu gledali u krivi horoskop. Rosario je slučajno. Zanimljivo što tamo ima jako puno ljudi hrvatskog podrijetla i kako uopće imaju odnos? To su već neke treće, četvrte generacije. Kako je tamo odnos, znači kad su vas sreli prema zemlji skos njihovi preci? Ima, Hrvata jako puno ima po Južnoj Americi, posvuda. I to su uglavnom, u pravilu su to oni ljudi koji su bježali iz Dalmacije u vrijeme Filoksere, kad to je bilo dakle početak 20. stoljeća, kraj 19. eventualno. I to su ljudi koji nemaju veze sa ovim nekim pričama. Drugi je val, taj nakon 45. koji je bježao od tima
radije ne bih koji sve bio i nacista je bilo i ovih ljudi iz NDH, ali ovo su pošteni radini ljudi koji nemaju... Sve braćani zaista... Hvarani s otoka. Braćani Hvarani, otočani, tako da sam i slučajno, ja nikad, ja zapravo ne volim se to družiti sa nekim starosjediocima, Hrvatima, nekako mi budu dosadne priče, međutim ovo sam slučajno upoznao i bili su krasni ljudi. Tu je čak peta, šesta generacija bila. Oni obično čuvali... kažu sve im je u Argentini bolje nego u Hrvatskoj, osim kriminala i sigurnosti na ulicama. Niko od njih predsjednica ih je bivša bila, posjetila nedavno, prije par godina i obećala, ovdje sam slušao kako će se oni vratiti, oni su rekli ne pada na pamet nikome se vratiti, jedino što Hrvatska ima je ta sigurnost koju Argentina nema jer je cijela Latinska Amerika zapravo u vrhu svjetske nesigurnosti. Kada je jednog dana taj živahni Čej u toj cijeloj priči krenuo s svojim poznatim motorom moćna na put, makar i on i prije autostopirao, imao tako jednu fascinaciju putovanjima i pisanjima dnevnika, pa sad je došlo to vrijeme iz studija na Buenos Aires i on je odlučilo na jedan onako studijsku godinu svog tipa. Tim motorom je krenuo na put od 7 mjeseci i prolazio posvuda i to ga na neki način oblakovalo. Došao je do jedne zemlje koja se zove Čile, duga zemlja, jako duga zemlja, zemlja potresa, zemlja koju zovu Švicarskom Južne Amerike i zemlja i male korupcije. Kakav je Čile danas? Kakav je bio Čile kog je on sreo i zašto ga je oblikovao? Pa on je sreo jedan drugi Čile. To je bio Čile prije Allende, a to je bilo dosta davno, ali je to putovanje, recimo, ne bih rekao da ga je Čile oblikovalo ga je putovanje. Kao što i mene, ja bih rekao da i mene na neki način svjetonazor mi oblikuju putovanja. Che Guevara je otišao tamo kao student medicina, dakle iz vrlo ugledne obitelji u Buenos Aires sa svojim prijateljem tim motorem. Motor se raspao nakon 500 km pa su nastavili autostopom. I on je zapravo bio u šoku jer je kao dijete, dakle ponavljam, iz dobre građanske obitelji, najput je susreo pravu Latinsku Ameriku. Dakle, jednu Ameriku koju on nije poznavao, u kojoj postoji sirotinja, u kojoj postoji golema obespravljenost, u kojoj postoje goleme socijalne razlike, a to je Latinska Amerika ostala i danas, zemlja, kontinent najvećih socijalnih razlika. I to je Che Guevaru definitivno promijenilo, vratio se drugčiji, odradio je studij medicine, do kraja krenuo je na drugi put i iz kojeg se nikad nije vratio. Završio je na Kubi i više nije bio u Argentini. Podsjetite mlađe gledatelje, ko je to bio Allende, ko je bio Pinoče i zbog čega, što se tu događalo. Zanimljiva situacija je da je zapravo Čile kao ljevičarski, a nekako libertarijanski, znači nema besplatnih škola obrazovanja, dok desničarska Argentina ima besplatno zdravstvo školsko, znači u Latinskoj Americi neke formule zapravo klasične i ne vrijede. Sve to zapravo sve to nije nešto lijevo drugo. I desno, to je lijevi centar, desni centar, ali su to nominalne stvari kao i kod nas zapravo. To je sve centar. Što je bilo s tim Allendom koji je jedan od tih značajnih primjera? Ta priča o Allendeu, recimo, je vrlo pouštnih priča koje se, čak ja pamtim je kao dijete, te 73. Allende je demokratski došao na vlast 70. Premda su Amerikanci jako radili, potplaćivali, kupovali, plaćali drugim kandidatima, Allende je dobio jedan ljevičar koji je ono što je napravio, prvo je krenuo nacionalizirati od velikih privatnih kompanija zemlju, rudna bogatstva, što je Čile je izuzetno bogat, međutim on nije to nacionalizirao na način da je uzeo, nego je to kao i Arbenz kasnije u Guatemali, ranije još u Guatemali 20 godina prije, on je otkupio to od strani korporacije po trostruko većoj cijeni nego su oni platili bili to. Međutim, on je očito nije se svidio stranom kapitalu, naravno, jer je htio za svoju zemlju stvari. U tih tri godine njegove vlasti se povećala pismenost, smanjile se socijalne razlike, zdravstvo se poboljšalo, da bi se nas treće vojnim pućem koji je direktno dirigiran i uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država završilo tako da se Allende ubio s dva metka u glavu. Uh-huh. To je jedna od ovih misterija kako ispali sebi dva metka u glavu kao ubio se. I došao je Pinoče na vlast koji će onda vladati dugi niz godina izuzetno uspješno što se ekonomske strane tiče i uz potpunu povredu svih humanitarnih ljudskih prava, uz gomilu zločina, uz pravi genocid i koji je naravno vladao kao sluga Amerike i oduzeo sve, tako da Čile, eto, mada je nominalno sad lijevi, ali je centar, lijevi centar. Čile je danas definitivno onako ogledni primjer kako bi SAD htjela cijela Latinska Amerika da bude. Dakle, sve je u rukama stranog kapitala, vrijedno rade, ne prave pobunu, ništa se ne daje, malo ili ništa za zdravstvo. Siromaštvo je u favelama. Za školstvo, siromaštvo je odvojeno u favelama. Zanimljivo je da tamo postoje neki skoro kastinski, rekao bih, odnos zbog toga, jer ako živiš na dobre adrese možeš dobiti dobar posao, a ne možeš živjeti na dobre adrese ako nemaš dobar posao. Pa napisali se da su čak se razvile razlike u jeziku između različitih socijalnih kasti. Oni to razlikuju i to smo pričali prijatelji.
prijatelji tamo ti na ima koji ideš tražiti dobro plaćen posao, prva stvar koju te pitao, koja je puno važnija u intervju, koja ti je adresa. Tvoja adresa pokazuje kojem ti sloju socijalnom pripadaš. Ako ne pripadaš jednom od ta dvije, tri elitne četvrti, nema šanse da dobiješ posao u tim najboljim firmama. Čile je dosta dobar primjer za još jednu riječ na Č, koja se isto svuda pojavljivala i danas se pojavlja, ali tada je postala nekako aktualna. Chicago Boys, koje čito knjige Naomi Klein zna o čemu se radi. Ko su bili ti ljudi, kakvu su ulogu odigrali recimo u Čileu, ali zapravo ta ista filozofija je kasnije. A to je cijela Latinska Amerika. Pa to je zapravo jedan plan iz 50. godina koji su pomogle naravno velike američke vlade, velike američke banke. Planiran je naravno kroz filozofiju, ekonomsku filozofiju Miltona Friedmana, koji je pak nasljednik onoga što se radilo u Trećem Rajhu, je vrsta ekonomije. On je izravno učenik Hitlerovog ministra financija i oni su to jedan brutalan sustav koji, dakle, i to MMF zapravo danas počiva kad oni dođu u pomoć nekoj zemlji koja je zapala u dugove nevolje. Kako reći William Engdahl, poljubac smrti. Prvo što se napravi, što se radi, ukidaju se javni servisi. Dakle, smanjuju se izdaci za školstvo, za zdravstvo, za sve ove stvari koje služe svim ljudima. I onda puno više novca ide u profit, ide naravno bogatiji, postaju još bogatiji u pravilu. I to je onda instalirana ekipa iz Chicago Boysa, ne samo u tamo instalirane poslije. Dan danas vi imate američke studente koji dolaze na jedan put u neke zemlje za predsjednike, ili imate pomoćnice glavnog tajnika NATO-a koja dolazi za predsjednicu jedne male zemlje u Europi. Dakle, samo se instaliraju ljudi. Ovo nije nikakva teorija zavjere. Zapravo se vrlo točno zna koja je to vrsta ekonomije, šta ta vrsta ekonomije planira. I naravno ono što se dogodilo u Čileu nakon 73. je bio zapravo samo srozavanje, povećavanje socijalnih razlika, smanjivanje javnih servisa i povećavanje profita multinacionalnih kompanija, a onda i u drugim zemljama. Ako se ode još dolje na jugu Patagoniju, kao što sam rekao, oni ste duge kilometre, dobar primjer i možda opet jedan onako fraktalni osjećak ono što se zbivalo u Južnoj Americi prije nego što su mediji se suvremeni pojavili, a ovo je priča koja se događala krajem 19. stoljeća. Znači, u Patagoniji se odjednom neko sjetio, eto, imamo tamo slobodnog tla, još ga nismo osvojili, prisvojili, a tamo su živjeli neki ljudi već i tako dalje. I krenuo je taj koncept utemeljen sredinom 19. stoljeća, civiliziranje divlje zemlje. Novi koncepti privatnog vlasništva. Što se recimo događalo u Patagoniji i ništa zapravo što se nije događalo i u Europi kad je riječ o recimo afričkim robovima, a samo što su oni dovoženi. Međutim, ovdje se dogodio cijeli jedan, kako bi rekao, baš možda najtočna riječ lov na glave, jedan genocid koji je kasnije zapravo i slavljen. Što se zbivalo to u Patagoniji? Patagonija je zapravo klasičan primjer genocida koji se dogodio u obje Amerike, zapravo. Sad ne govorim, to je dakle onaj vrijeme kolonijalizma, genocid potpuni na ime. Kad je Kolumbo dotaknuo 1492. obale Srednje Amerike, u Amerikama, u obje Amerike živjelo između 90-95 i 110 milijuna ljudi. Puno više nego u Europi. 130 godina nakon toga, dakle nakon dolaska Kolumba, samo 130 godina, 95% tih stanovnika je ili ubijeno ili izumrlo zbog bolesti. Dakle, svedeno je na 5%, najveći genocid u povijesti, oko 100 milijuna ljudi je dakle pobijeno, izravno ili neizravno. Ono što Patagonija svjedoči, u Patagoniji se to događalo puno kasnije. Kraj 19. početak 20. stoljeća, pa postoje dokumenti i koji jasno pokazuju kako se to radilo. Naime, argentinska vlada je raspisala točno nagradu za glavu, glava ili dojke žene koja je pripadnik starosjedilaca ili glava muškarca, se plaćaju toliko i toliko i postavljali su cijele bande Evropljana, među kojima je nažalost bilo i Hrvata, koji su u to vrijeme dolazili, jer se naseljavao novi dio dotad nenaseljen Argentine za te nove ljude koji su dolazili. I dogodio se jednostavno još jedan tu genocid, vrlo, vrlo izravan, to su životinje, možemo ih ubijati. I onda se opet uloga crkve, recimo to su Salezijanci ovaj put bili, ali to je ta negativna priča, koji su rekli nije lijepo tako ljude ubijati, čak i ako nisu ljudi, dajte vi to, mi ćemo riješiti. I vlada im je dala otok Dawson, jedan veliki otok, gdje su oni iselili zapravo skoro pa sve pripadnike naroda Seltnam. Iselili su i tamo, fino su i obrazovali, davali su im jest, pit, školovali su i čitali su Bibliju. Međutim, ono što zaboravili reći, oni s ponosom to danas pokazuju u svojim muzejima, ono što zaboravili reći da su otok podijelili na dva dijela. Potpuno odvojeno, na jednoj strani su bili muškarci, na jednoj žene. I bez da su ikoga direktno ubili, oni su iskorijenili cijeli narod.
Zanimljivo što je to bilo i vrijeme takozvanih ljudskih zooloških vrtova gdje su izlagani divljaci u navodnicima iz drugih krajeva svijeta. Zanimljivo je i da nije to tako davno bilo. Eto, zadnji muzej ljudskih tih životinja, kako se to zvalo, je bio u Belgiji 1958. Mislim, Belgija je inače bila poznata u vezi Konga. Tako da su i sa ovim ljudima se isto to događalo. To je negdje se Che Guevara susreo s nekim komunistima koji su išli raditi u rudnike, pa su poslije krenuli kroz prašume i tako dalje. Što je to vidio u vezi tih rudnika i na koji način, što je tu konkretno Che vidio u svoje vrijeme? Pa rudnici su zapravo bila najgora i najvidljivija eksploatacija i tu je naravno slučaj Potosija u Boliviji u kojoj sam bio i ušao sam u te rudnike. Taj Potosija je zapravo najklasičniji primjer eksploatacije, najvidljiviji. Tu su početkom 16. stoljeća otkrili srebro. Jedan bogato brdo se zvalo, otkrili su da je cijelo brdo zapravo gomila srebra u njemu. Krenuli su eksploatirati Španjolci i to u jedno 150 godina. Potosi je postao najveći gradova Latinske Amerike sa prostitucijom, sa kazalištima, sa svim upravo za te i jako puno robova. Potosi je na preko 4000 metara, rudnik je na 4500, dakle tu se ne može ni živjeti vani, a kamoli u rudniku raditi, gdje su radili zapravo robovi. Oni su postavili podaci koliko je izvučeno milijuna tona srebra iz tog brda, ali je to srebro zapravo kad mi danas pričamo o španjolskom baroku. Pa se evo, mogu pomoći brojkom. 185.000 tona zlata je 16 milijuna tona zlata. Ali to je samo u nekoliko desetaka godina, samo u jednu luku španjolsku stiglo. Ta je cifra puno veća. Što se nas bivalo sa tim novcem? Kako pa taj novac je išao, gradio se španjolski barok. Mi se danas divimo crkvama španjolskim, gradovima španjolskim tog vremena, slikarstvu, književnosti. To je vrijeme kad piše Cervantes. Kod Cervantes od Don Quixote imate bogat kao Potosi izraz. Međutim, su kako su ti Filipi, svi ti vladari koji su onda redali u Španjolci, bili su vrlo nevješti kao ratnici, a voljeli su ratovati, pa su zaduživali od protestantskih zemalja uz jako veliku kamatu, gubili su sve te svoje ratove. Tako da je veliki dio tog srebra otišao zapravo u protestantske zemlje, u Britaniju, u Nizozemsku, gdje je započeo industrijsku revoluciju. To postoje niz knjiga, postoje ekonomski koje to dokazuju, a istovremeno je dio tog srebra išao u dinastiju Ming. U tih 150 godina 80% svjetskog srebra koje se u svijetu eksploatiralo je dolazilo iz Potosija. Tako da je kineski zid isto građen tim novcem, a sve na grbači ovi ljudi. Eduardo Galeano je on veliki urugvajski novinar, autor ključne knjige Otvorene vene Latinske Amerike, je napisao da bi se od srebra izvađenog iz Potosija mogao napraviti most do Madrida, od Bolivije do Madrida, ali da bi se mogao i drugi most napraviti od Madrida natrag do Latinske Amerike od kostiju 8 milijuna ljudi koji su umrli u tim rudnicima. 8 milijuna starosjedilaca. Tu je, naravno, rekli smo često neke komuniste, rudare i prvi put ću neke priče o tome, pa možemo da dakle, malo ubrzati pa otići do zemlje koju će zapravo obilježiti kraj njegovog života, ali na vašem putu se našla tako negdje Bolivija, koja je također jedan od siromašnih dijelova Južne Amerike. Što se zbivalo sa njome u proteklih par desetljeća, kakvi su trendovi prevladavali, po čemu je ona specifična u tim primjerenjima? Bolivija je jako zanimljiva. Bolivija je jedna od najsiromašnijih zemalja, da, unatoč svom tom rudnom bogatstvu koje je izvučeno iz nje nikakva korist Bolivicima i Bolivije. U Boliviji ima jako puno starosjedilaca, jer je Bolivija na altiplanu, dobar dio, i u džungli, tamo mjesta koja nisu, osim kad je rudnik srebra zanimala Španjolce, tako da ih je dosta tu preživjelo. Bolivija je zanimljiv eksperiment jer je prije, sad je to već 10-12 godina, pobjedio Evo Morales, socijalist koji je izrazito lijevi, koji je Che Guevara mu je bio jedan od ideala i on je dosta zanimljivo, recimo isto je napravio nacionalizacija, izbacivanje multinacionalnih kompanija da profit ide u zemlju, onda se naravno nastaje blokada izvani od kapitalističke strane, ali je bio zanimljiv jer je povećala se pismenost, smanjile se socijalne razlike, imao je neke dobre kriterije dok se nije odlučio biti diktator, onda mu se malo svidjelo pa je odlučio biti diktator i sad je evo smijenjen, opet zahvaljujući američkoj pomoći, vrlo izravno su ljudi povezani s američkim sveučilištima tu
preuzeli vlast, tako da Evo Morales silom prilika morao otići. Biće sad vrlo zanimljivo vidjeti što će se događati dalje u Boliviji. I to je zanimljivo, bile su paralelne zapravo ulične demonstracije u Boliviji gdje su se borili protiv ljevice i u Čileu gdje su se borili protiv desnice. To se događalo gotovo paralelno u zadnjih 6 mjeseci. Zapravo je veliko pitanje kada je neka zemlja toliko izložena pritisku izvana, da li uopće njen neki šef si može dopustiti da ne postane diktator, s obzirom da ga sa svih strana svi napadaju, pa vjerujem da i paranoja raste sa godinama, ili kako bi jedan pisac rekao u istočnoj Njemačkoj, to zovemo nadzor. Ali u svakom slučaju, svi ti ljevičari su pomalo, kako su duže bili na vlasti, poprimali sve više diktatorskih obilježja. I sada na tom jednom putovanju, podsjetite nas gdje i zbog čega se ono Che Guevara uputio s plavovima i kuda je stigao uopće, čak i to malo iznenađujući podatak. On je sa prijateljem, oni su bili isto medicinari mladi, pa su se predstavljali kao liječnici, onako bili su bez novaca, putovali ovako i onako, i jedno vrijeme su u Amazoni dolje pomagali u koloniji gubavaca. I radili su kao liječnici, su radili u koloniji gubavaca, jako su se dobro povezali s tim ljudima, onda su odradili tu neko vrijeme, odlučili su da će se oprostiti i onda su im ovi pomogli napraviti splav da su oni spusteni iz Amazonu. To naravno nije prošlo baš slavno, kao ni ona vožnja motorom, ali je bila sjajna avantura i to pokazuje zapravo taj jedan nepokolebljivi duh Che Guevare koji je bio izraziti asmatičar, čovjek jako lošeg zdravlja, ali koji se nije dao. Zaista je bio spreman svašta je volio probati, čak je igrao nogomet s tom asmom i to je bilo više gušenje nego. Čak su se predstavili lažno, kao Argentinci su se predstavili lažno da su treneri, pa su jedan niželigaški klub izvukli od ispadanja, oni prijatelji. Onako bili stvari, su malo... U stvari, sjećam se te pričice, angažirali su ih za trenere, ali su dečki koji su trenirali bili toliko loši da su na kraju njih dvojica zaigrali i doveli klub do finala gdje su 11 trenica izgubili. Da, jako dobro su prošli. Uglavnom se, dakle, ti svi ljudi vide nekako Che Guevara koji je revolucionara, koji je nije htio ništa društveno uređenje, nego koji je, recimo, bio neki borac za pravedniji svijet. I sad u to neko vrijeme su oni prošli i kroz Kolumbiju. Che i njegov suputnik Granado. Kakva je Kolumbija danas, a što je bilo ono što su oni vidjeli i koje vrijeme između tog se zbivalo? Kolumbija je jako složena priča. Kolumbija je jedna od najzanimljivijih, najljepših zemalja u Južnoj Americi. Međutim, je Kolumbija opet zbog kokaina i jedna od najrastrganijih zemalja. Tu se bori na jednoj strani ljevičarski odred i gerilski, dakle jedna ljevica iskrena radnička koja bi htjela bolje društvo. Na drugoj strani paravojni i desni odredi koje financira CIA uglavnom. Izravno između svega toga je kao nekakav kokain koji je biznis veliki. Ono što meni nije jasno, ja to ponavljam uvijek isto pitanje, kako to ti američki sateliti koji nađu svakog ovog terorista i pogode ga tačno na mjestu gdje je, kako nisu uspjeli u Afganistanu uništiti polja opijuma koji su zapravo u pustinji pa se jako jasno vide i kako nisu uspjeli uništiti sav taj biljku koku u Kolumbiji, to nekako očito nekome... Tu stvara veliki novac, očito odgovara. Pa ta treba reći da i ove lijeve gerili nisu uvijek bile borci za pravilno društvo. Recimo, neki su se specijalizirali da otimaju bogate, ucijenjuju i onda s tim nešto drugo dalje rade. A tako su se financirali. To mi je čak pošteno, nego ove desne gerile... Hoću reći, su bile neke grupice koje nisu bili organizirane veliki pokreti. Inače, u to vrijeme Kolumbiju su odredili pojam odredi smrti. Što su to bili odredi smrti i mislim oni su opet jedan primjer od tih barem 15 izravnih vojnih intervencija SAD-a u Srednjoj Americi još od Gvatemale, pa su principi dosta slični. Što se tu zbivalo? A to su paravojne organizacije izrazito desne koje su se bavile najčešće ubijanjem seljaka i bavljenjem, prisvajanjem što većeg dijela kokainskog kolača. Oni su jako često, to su dokazane stvari bile, da bi recimo pobili bi cijelo selo, onda su imali set uniformi koji bi obukli te seljaka, onda bi rekli da su to bili ljevičarski gerilci, pa su i oni pobili razne humanitarne organizacije, imali su jako, jako puno primjedbi na to, ali Amerika ih je sustavno financirala, CIA, zato što su tvrdili da oni njima pomažu, da oni uništavaju tu ljevicu. I to je sve toliko umreženo u toliko različitih paravojnih organizacija. Da ne pričamo da su i ti odredi smrti zapravo bili u suradnji s parlamentom, puno političara zapravo završilo u zatvoru. Escobar bi, da ga nisu ubili, završio bi kao predsjednik. Evo, te razne vojne intervencije SAD-a su nekako počeli obrzati se oblikovao uz
pomoć Edvarda Bernaysa u Guatemala 54. I također, eto, obično se smatra jedan od dva ključna događaja u životu Che Guevare kako se on transformirao iz liječnika u revolucionara. Pa taj, koji je bio taj Jacobo Arbenz, šta je on zapravo htio i čemu je nazočio svojim očima Che Guevara u to vrijeme? Da, Che Guevara se u tom trenutku našao u Guatemali. To je trenutak godine. To je drugo putovanje, to je 54. godina, njegovo drugo putovanje. Našao se u Guatemali taman u trenutku kad je Arbenz opet demokratski izabran predsjednik, koji je opet otkupio sve od multinacionalnih kompanija i pokušao svo to bogatstvo usmjeriti na svoj narod, u svoju zemlju, stao na žulj, isto kao što će Allende sta 19 godina kasnije na žuljovima, i znalo se zapravo da će biti intervencija. Ubacivani su pučistički odredi koje je financirala CIA, direktno CIA su izravno miješala. I Che Guevara je recimo tu bio svjedokom. Che Guevara je bio onda tu i on nikad nije mogao Arbenzu oprostiti to što se dobrovoljno zapravo predao i prepustio. To nije pokušao ići u borbu, i to je Che Guevara recimo prošao veliku, veliku političku školu. To je prvi put vidio što se događa, i revolucija i kontrarevolucija na djelu. Vidio je što znači imperijalizam i na koji način se intervenira u jednu neovisnu demokratsku zemlju koja ništa loše nije napravila. I on je to je shvatio da treba biti radikalan i da bi se revolucija uspjela, da treba biti radikalan iš do kraja. Otišao je u Meksiko, nije se htio vratiti u Argentinu, bio je dugo u veleposlanstvu, jednom praktično kao zarobljenik, upoznao je Fidel Castra i ostatak je legenda. U svakom slučaju, on je ovdje zapravo vidio da posljedice tog te predaje i odlaska predsjednika zemlje nisu umanjile krvoproliće kasnije, pa je zato i došlo do svojih zaključaka. Evo, ja sam neke prepisao. Likvidacija vojske, temeljno načelo za uspjeh revolucije, polovične mjere su predvorje ize i tako dalje. Da, postao je radikal. Svaki je to jedini način. Kao što čak Jani Nobelovac za mir jednom prilikom rekao, uvijek sam za mir, ali čini mi se da u Latinskoj Americi bez nasilja se ne može ništa. Ništa ne može, da. Preskočio možda sad i Nikaragvu, Sandiniste, Salvador, sve te kontraše koje opet u vrijeme Đorđa Busha su tamo dolazili, pa onda ko se još sjeća napada na Panamu s 27.000 vojnika, to je jedna mjesta jedno popodne i tako. Uglavnom, Panama je također i bila, i sve te zemlje su bile dobar primjer kako su recimo Sandinisti kad su odustali od vlasti, kad bi došla predsjednica sa nekakvim Violeta Chamorro se zvala, pa kako su se stvari opet mijenjale u ovom smislu da zapravo zemlja padne u socijalnom statusu sa 60. na 116. postaje prezadnja siromašna zemlja i tako dalje. Kako je rekao veleposlanik 60. bolje obrazovanje ljude čini svjesnima beznađa njihova statusa i podložnim komunističkoj agitaciji. Haiti, ne znam da li uopće da sad sve to spominjemo, no kako god da bilo, možda bi mogli doći do toga što se zbivalo zapravo u Meksiku 50-ih i kako je to bilo predvore te priče koja je kasnije postala jako poznata kao kubanska revolucija. Pa sve ovo što ste sad spomenuli zapravo, to je plod Monroeve doktrine. Ja samo moram spomenuti da, dakle, da je od tog vremena Amerika, i to su izbrojili međunarodne organizacije, imala 200 intervencija širom svijeta. Izravno vojnih ili vojni puč. Nekakav, i da samo jedna zemlja postoji u cijeloj Latinskoj Americi, dakle od Rio Grande pa do Patagonije, samo jedna zemlja u koju nikad Amerika nije intervenirala, to je Costa Rica, koja je svih tih 200 godina mirno sadila banane i bila poslušan vazal američki. U Meksiku je, Meksiko je u to vrijeme bio vrlo zanimljiv, naime tu je onda bio, recimo to je bio Trotski, bili su svi ovi socijalisti, ljevica je bila dosta jaka, Frida Kahlo, bilo je Diego Rivera, vrlo, vrlo zanimljivo društvo, i naravno tu su okupljali ovi kubanski egzilanti. To je bilo vrijeme Batiste, koji je bio opet jedan ogroman diktator, direktno financiran od Amerike, i isto tako kompletna mafija je boravila stalno u Havani, to je bilo omiljeno mjesto tih 50. godina, i oni su jedna grupica, eto, tu se dogovorila, tu upoznao Fidel Castro zapravo jedne noći u Mexico City u Che Guevara. Jedna grupica ljudi od 80 ljudi iskrcala se na Kubu, dakle te pod kraj 50-ih, i tih 84 koji su bili na brodu Grenma, odmah u prvom Batistina vojska je čekala, imali su informacije, preživjelo ih je 20. Tih 20 ljudi je u manje od 2 godine pobjedilo jednu od najmoćnijih vojski, zahvaljujući narodu, podršci naroda, jer je zaista Batista bio diktator. I taj kubanski primjer, to je ogledni primjer gerilske borbe i uspjeha gerilske borbe. 1.1.59. je
gospodin Batista zajedno sa svojom familijom i kompletnom državnom kasom pobjegao i nestao u siguran egzil, a ovi su krenuli gradi zemlju iz početka, jednu novu zemlju i čini mi se vam vrlo zanimljiv eksperiment. Pa evo za kraj, kako uopće danas ljudi iz Europe znaju često otići na Kubu, vraćaju se sa tako uvijek dvojakim nekakvim iskustvima. Također kruže i naravno neki stereotipi, vrlo često ovisno da li ih neko promatra iz ljevičarske ili nekakve neke druge perspektive, desne ili ne znam, kapitalističke. Kako danas, zapravo, je li taj eksperiment na Kubi uspio? Je li Kuba danas, ja zapravo ne znam ni kojim parametrom trebali mjeriti uspješnost neke zemlje. Da li srećom, da li ekonomijom, da li novcem, da li druženjem među ljudima, teško je reći. Kako je danas na Kubi? Pa, da li bi Če bio sretan? Ja sam na Kubi, ne bi bio sretan. Ja sam na Kubi prvi put bio prije 15 godina, tad sam došao iz Europe i vidio sam jednu zemlju koja onako, eto, teško živi, ali pristojna. Ajde, da bi sad došao nakon 3,5 mjeseca putovanja cijelom Latinskom Amerikom, sam došao na Kubu i napust sam došao u jednu zemlju koja je u puno, puno čemu ogledni primjer kako se dobro može živjeti u Južnoj Americi, što je nevjerojatno mi ovako za reći. Kubanska pismenost, recimo, danas je najviša u svijetu. Među prvi 5, 99,9%. Pismenost u SAD-u je 86,6%. Kuba ima veću pismenost nego recimo Evropska unija ili Hrvatska. Broj liječnika na 1000 stanovnika na Kubi je 8. U Hrvatskoj je 3, u Americi je 2,6. Dakle, pismeno, školstvo je besplatno, zdravstvo je besplatno, nema kriminala. Cijela Latinska Amerika je mjesto gdje vam je glava stalno u torbi. Od 40 gradova s najvećim brojem ubojstava, s obzirom na broj stanovnika, 38 je u Latinskoj Americi. Kuba je apsolutno sigurna. U Kubi nema sirotinje. Ne vidite gladne ljude koji kopaju po kontejnerima, vidite i hvala Bogu i u Evropskoj uniji danas, da ne imenujem zemlju. Dakle, Kuba je jedan primjer nečega što je neke elemente ima jako dobre. Da se razumijem, ja nisam pristalica ni komunizma, niti tog kubanskog načina. Ali za Kubu moramo znati, Kuba je od 1960. To je dakle 60 godina. Pod stalnim embargom. Oni ne mogu uvoziti lijekove, oni ne mogu uvoziti ništa. Pokušajte vi preživjeti da ste pod stalnim embargom. Kuba je to preživjela. I na Kubi, recimo, ono što ne postoji, ona je nešto što potrošačko društvo jako ne stimulira, da pače pokušava, zato što je solidarnost. Jer ako ste vi solidarni, ako pomažete drugome, onda nećete ići kupiti nešto i potrošiti novce. Na Kubi postoji solidarnost. Ljudi žive pristojno. Ljudi nisu presretni, ali nisu ni nesretni. Na Kubi nema depresije, oni se nadaju jednom boljem životu, nadaju se promjenama, ali za razliku, evo kad spominjem razlike, svaki Kubanac može dobiti putovnicu, može otputovati gdje god hoće pod uvjetom da dobije vizu. Od zemlje u koju ide? Od zemlje u koju ide, naravno. Građani Sjedinjenih Američkih Država ne može doputovati na Kubu. Legalno. Prema tome, ko je govorim, tu slobodan? Ko je tu slobodan? Onda je pitanje što je, dakle, što je diktatura. Kako se u toj današnjoj Kubi, znači to je nekakva ispala jednakost siromašnih, ne kažem da se sve treba mjeriti novcem, ali ona zapravo često izvozi na sličan način kako, ja mislim, to bilo u vrijeme onih starih filmova kada se dogovarao izvoz radne snage u Njemačku pod okriljem socijalnog službi domaćih, kako se zove. Tako danas oni zapravo izvoze na neki način svoje liječnike, ali na koji način to funkcionira i što sami ljudi kažu na taj svoj, ajmo reći to tako, loš standard, na te plaću od 300 kuna, 500. Kako se oni snalaze i zbog čega kažu da možda i ne bi otišli kod svojih rođaka preko u Miami? Izvoze liječnike, izvoze inženjere i država uzima dio novca, još uvijek dosta ostane i tima, pa ljudi pristaju na to. Ali kažem, dosta Kubanaca putuje u Miami kod rodbine i vraća se i dosta njih mi je govorilo da ne pada i na pamet živjeti u Americi jer su vidjeli. A što im se nije dopalo? Pa nije se dopalo to da rade od jutra do mraka zapravo, da nemaju ništa, da nemaju žitka, da nemaju prijatelje, da nemaju jedan opušten život. Kuba se polako raslojava, ali jako polako. Sad se dopušta privatni sektor koji je u nekim povojima i to recimo nije se raspalo. Ja sam očekivao prije 15 godina kad je to krenulo da će do danas sve što otići sve onako raspa se potpuno i stvori se socijalne razlike. Ne, još uvijek to polako kontroliraju i stvaraju jednu vrstu zemlje koja neće imati socijalne razlike, mada se one počinju naslučivati. Naravno, počeo ulazi strani kapital, vrlo stidljivo, i to naravno o tome se ne piše i ne, ali je počinju se, tu počinje neko odvajanje i neće to dobro završiti. Naravno, ja sam siguran da će oni
za 20 godina s nostalgijom se sjeća ovi lijepi vremena kad su mogli živjeti, kad ništa nije falilo, kad su imali liječnika, djeca su mogla ići u školu. To što nema i svjetlo noću, preživi se bez svih tih stvari. Mogli bi tu za kraj emisije malo proširiti taj kontekst s obzirom da se ipak knjiga zove Latinskom Amerikom uzvodno, pa recimo nešto o Latinskoj Americi, odnosno o njenoj percepciji koliko je zapravo često puta nevidljiva, a presudna slika koju čovjek usvaja kroz obrazovanje o nečem. U ovom kontekstu, evo recimo, nekoliko citata. Evo, američki udžbenik iz povijesti kaže: za razliku od Europe, Azije i Afrike, kontinenti koje zovemo Amerikama bili su prazni, bez ljudi njihovih dijela. Potom sljedeći citat: priča o Europljanima u novom svijetu, priča o stvaranju civilizacije na mjestu na kojem do tad nije postojala. Pa sad, nasuprot tome stoje Maje koje su sa nekoliko milijuna pali na 30.000 u 16. stoljeću i tako dalje. I evo, kada je došao Kolumbo prvi put tamo, on je zapravo te staru sjedice opisao kao velikodušne koje ne znaju što znači biti zao, ne poznaju ubijanje drugih i krađu, a 20 godina kasnije to su divljaci, zvijeri, degenerici, životinje bez duše i tako dalje. Kako danas, kako se uopće promatrala ta, što je bio taj jedan zajednički moment koji cijelo vrijeme prodire iz svih zemalja, svih situacija kada se gleda povijesno, taj pogled na povijest te Južne Amerike? Pa to je jedan izrazito europocentrični pogled. Ovo što ste pročitali, to su citati koje sam stavio iz suvremenih američkih srednjoškolskih udžbenika. Dakle, ne bilo koji udžbenik, nego suvremeni američki. Dakle, oni tu tvrde izravno kako nikakva civilizacija nije postojala na području obje Amerike prije nego su bijelci došli. Dakle, s pojavom Kolumba dolazi i civilizacija, što je zaista ono ordinarno laž. Kad pogledate tu količinu građevina. To ste mogli izgovoriti 1600. godine, ali danas baš ne možete. Ali naravno, kako je ovaj rekao da nije dobro američki, jedan od tih gospode američke, nije dobro da su ljudi obrazovani jer će onda razmišljati glavom pa će postati skloni komunističkim idejama, onda nije ni čudo da u SAD-u danas je samo 86% pismenih, s tim da ovo su podaci američkih organizacija. Oni tvrde da 50% odraslih stanovnika Amerike nije u stanju pročitati novine sa razumijevanjem. Dakle, to je jedan nivo obrazovanja koje onda zatupljuju ovakvom propagandom i onda naravno da... Jer ti uzvrgo svim tim, ako nešto postoji u Južnoj Americi, onda su to gradovi države veći od njihovih pandana u isto vrijeme naravno, u Južnoj Americi to sa milijunima ljudi. Stoljećima prije nego se pojavio Kolumbo. Evo, još za kraj, kad smo već počeli sa tom pričom o Che Guevari, završimo sa nečim što možda je neki vid suvremenog nastavka svih tih trendova borbe protiv te istaknute društvene nepravde u Latinskoj Americi. To su suvremeni zapatisti. Vidjeli smo zastave s Che Guevarom postoje. Niko baš danas ne bi htio kineski komunizam tipa kakvog je on zapravo i zagovarao na neki način, za razliku od Fidela Castra koji u početku nije bio komunist. Ali eto, novi vrijeme je donijelo je nove trendove, nove načine, pa taj borba za socijalnu pravdu je najistaknutija u Južnoj Americi. Gdje se danas može vidjeti, neću to nazvati možda Čeovim nasljeđem, nego jednostavno iz istih problema uvijek i ista rješenja, ali možda je neka bolja. Ko su ti, recimo, zapatisti koji su jako dobar primjer da postoje neki novi načini koji više nisu samo puška u ruku? Pa ima ih posuda po Latinskoj Americi. Recimo, jako često su svećenici tu, što je dosta zanimljivo, u prvim redovima ti narodi, neki svećenici koji jesu za ove komunalne ideje, ali to zapravo Isus jest prvi komunist, makoliko se crkva bunila. Protiv toga naravno da se bunila, jer je crkva kapitalistička, pa ona odgovara takav Isus. Ali je činjenica da je on prvi koji je izbacio trgovce iz krama, koji je htio neku jednu komunu, koji su svi ljudi jednaki, imaju jednaka prava, kruh se dijeli, riba se dijeli. I tako danas neki ljudi pokušavaju živjeti. Vi imate tih primjera sve više i više. Ja sam uvjeren da će, unatoč svoj propagandi, kojom smo sustavno bombardirani, ovoj kapitalističkoj, kako je libertijanci ti, kako je to najbolji, jedini dobar sustav života, ja sam siguran da će ideje Che Guevare, nadam se ne u toliko radikalnom smjeru, ali da će jačati, da će ljevica jačati. Kako su, recimo, zapatisti promijenili malo smjer iz nekakvog ratničkog djelovanja u nekakvu praktiku? Pa jesu, kad se sukomandante Marcos objavio ko je i kad se povukao iz toga na onaj način gerilijski, oni pokušavaju jednostavno na jednom komunalnom djelovanju, pa i kroz izbore. I kroz izbore u lokalnim, i lokalne zajednice zapravo glasaju za njih, jer shvaćaju da im ti ljudi čine dobro i hoće dobro i da rade za njih, a ne neko iz Mexico City-a koji im obećava brda i dolina, nikad se ne pojavi na terenu. I to jest jedna ta vrsta komunalnih nekih organizacija koji se eto ponekad kao komisija što su okupljali. Nešto što donosi dobrobit svoj zajednici, a ne daje se novac negdje drugo i ne izvlači novac negdje drugo. Ja mislim da
da će se svijet mijenja sljedeće godine, mada u Latinskoj Americi to ide ovako, gore, lijevo pa desno. Samo nisam siguran da to godina imate ružičasti val, pa onda crni val, pa lijevo, pa desno, sad su bile promjene. Ali mislim da će svijet morati da se ne može toliko zatupljivati naroda, da ne shvate da ovo što im se radi da nije dobro. Da pa to po tome nije kako su zapravo ti borci za socijalnu pravdu koji nisu bili komunisti, nek tek možda agrarni reformatori ili preusmjeravali tog novca, zapravo dobivali uvijek izbornu podršku u Latinskoj Americi kad su mogli i kad nisu bili rušeni, zapravo pokazuje da ljudi sami po sebi, kao što ste rekli, dosta prosvjeduju. Znači, taj faktor socijalne nepravde čini se, svi su u Latinskoj Americi svjesni, samo su naučili nekako žive s njim. Pa jesu, ali se bore. Mm-hmm. Oni puno slabije, mi pristajemo na takve stvari. Latinska Amerika puno manje. Mm-hmm. Ja se ne hvalam na ovom sažetom pregledu kroz cijelu Južnu Ameriku. 47 minuta za Južnu Ameriku, što je to? Dajte do neke sljedeće prilike ili neke knjige kada ćemo se opet družiti. Laku noć i da ne zaboravim, doviđenja. Hvala na pozivu i doviđenja. Hvala i vama na pažnji. Eto, bila ova priča i o jednom čovjeku, i o jednom kontinentu, i o jednoj stvarnosti, a možda fraktalno govoreći i o cijelom svijetu. Ali tako, evo, neke priče su vrijedne ponavljanja, jer mada se pojedinačni životi uvijek odvijaju u dugim sjenama koje bacaju tako neki veliki događaj, uvijek ostaje pitanje kako bi ti događaji izgledali i bili ih bilo u takvom obliku da svime ne baš ni skriveno ne upravlja tako jedna duga ruka nekih financijskih i imperialističkih interesa umotenih u razne politike, zastave, ideologije i isprike u raznim povijesnim razdobljima. Zastave su možda nove, igra je stara, ali ima jedna još starija, koja se zove Laku noć.